Novosti. Predstavnici 20-ak udruga umirovljenika s područja Bjelovarsko-bilogorske županije okupili su se danas u Garešnici. Sličan skup održan je ljetos, kad je dogovoreno da će udruge istaknuti svoje kandidate na predstojećim lokalnim izborima. Ta je tema bila i najvažniji dio današnje sjednice, na kojoj je dogovoreno da u roku mjesec dana svaka gradska ili općinska organizacija održi sastanak i odluči hoće li i s kojim kandidatima izaći, isključivo nestranačkim imenima na listi bloka Umirovljenici zajedno. Danas na koordinaciji je donešena odluka da u roku od 30 dana svaka od udruga, odnosno matica na nivou općine ili županije, donese odluku da li će ili neće i ako hoće, tko će biti od tih kandidata. Znači, za nekih mjesec dana moći ćemo vam izići točno sa imenima tko će biti naši kandidati na tim listama BUZ-a, a nezavisni kandidati od Matice umirovljenika Bjelovarsko-bilogorske županije. Raspravljalo se i o planovima i programu rada, a neke od glavnih smjernica iznio je predsjednik Bjelovarsko-bilogorskog BUZ-a, Siniša Glavaš iz Garešnice. Prioriteti umirovljenika da se bore za svoja prava, za svoje ciljeve. Ciljevi umirovljenika u ovom slučaju će biti naše tri točke. Po svim gradovima i po svim općinama na županiji ćemo tražiti da se ostvare naši projekti koji do sada nisu ostvarivani, da se naprave umirovljenički domovi, da se naprave pučke kuhinje i da se napravi kombi prijevoz, što su samofinancirani projekti koji će sami vratiti novce da li županiji, da li gradovima, da li općinama. Novosti.